Ako se osjećaš kao da samo prolaziš kroz život bez ikakvog smisla ili cilja, vjerovatno si već shvatio da je nešto potpuno pogrešno. Na kraju ću ti pokazati kako jednostavna promjena perspektive može potpuno preokrenuti tvoj život i dati ti snagu da napraviš sve što želiš. Ja sam autor kanala Snaga uma, gdje pomažem ljudima da razviju snažan karakter i postignu svoje ciljeve. Što ćeš žaliti za 10 godina? Ta pitanja nam često postavljaju izazove i prisjećaju nas na stvari koje smo željeli postići, ali nismo uspjeli. Kada pogledamo unatrag, često shvatimo da smo propustili prilike ili nismo riskirali ono što smo željeli. Zato je važno da shvatimo kako naše odluke i navike utječu na naš život u budućnosti. Prvo, moramo shvatiti kako naše misli i emocije utječu na naše odluke. Ako si stalno negativan ili sumnjičav, vjerojatno ćeš donositi odluke koje će te odvoditi od tvojih ciljeva. Zato je važno da razvijemo pozitivan mindset i naučimo se kontrolirati svoje misli i emocije. Na primjer, kada se osjećaš nervozno ili uznemiren, pokušaj da uzmeš dubok udisaj i središ ti se na trenutni moment. Drugo, moramo shvatiti kako navike utječu na naš život. Ako se stalno odlažeš ili neprestano gledaš televiziju, vjerojatno ćeš propustiti prilike i nećeš postići svoje ciljeve. Zato je važno da razvijemo pozitivne navike, kao što su čitanje, vježbanje ili učenje novih stvari. Na primjer, ako želiš postići bolji rezultat u poslu, pokušaj da se svaki dan učiš nešto novo ili čitaš knjigu vezanu za tvoju oblast. Treće, moramo shvatiti kako okolina utječu na naš život. Ako si okružen ljudima koji te podupiru i motiviraju, vjerojatno ćeš imati bolju šansu da postigneš svoje ciljeve. Zato je važno da se okružimo pozitivnim ljudima i da izbjegavamo one koji nas ometaju ili demotiviraju. Na primjer, ako imate prijatelja koji te stalno kritikuje ili demotivira, pokušaj da ga izbjegneš ili da se okružiš ljudima koji te podržavaju. Na kraju ću ti pokazati kako jednostavna promjena perspektive može potpuno preokrenuti tvoj život i dati ti snagu da napraviš sve što želiš. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče. Stegnut biceps zvono.